Veleučeni gospodine rektore, preuzvišeni gospodine biskupe, poštovani prorektori, pročelnici, nastavnici, studenti, poštovani gosti, srdačno vas pozdravljamo u ime Odjela za povijest. Radujemo se što ste se odazvali našem pozivu i što smo se okupili na današnjoj proslavi Dana našeg Odjela za povijest, koji je prvo osnovani odjel na našem sveučilištu. Naša proslava sastoji se od uvodnog dijela u kojem će nam se obratiti naš pročelnik, docent dr. Ivan Majnarić i rektor Hrvatskog katoličkog sveučilišta, profesor dr. Željko Tanjić. Potom će slijediti predstavljanje zbornika Kaptolski Sisak 1215. do 2015. u izdanju Hrvatskog katoličkog sveučilišta, Hrvatskih studija sveučilišta u Zagrebu i Sisačke biskupije. Predstavit ćemo vam i klub studenata Odjela za povijest Homo Volans, a program ćemo završiti prigodnom glazbenom izvedbom studenata našeg odjela. Po završetku službenog dijela programa pozivamo vas na zajedničko druženje u vijećnicu našeg sveučilišta i na studentski kviz. Vijeće našeg odjela izabralo je Svetog Jeronima za svog nebeskog zaštitnika. Na današnji dan daleke 1453. godine Papa Nikola V dao je Slavenima u Rimu jednu ruševnu crkvu koja će postati ishodišna točka u izrastanju Papinskog hrvatskog zavoda Svetog Jeronima. Upravo zbog te činjenice vijeće našeg odjela odredilo je 21. travanj kao dan naše proslave. U ime Odjela za povijest pozdravit će nas pročelnik odjela, docent dr. Ivan Majnarić. Pročelniče, izvolite. Preuzvišeni oče biskupe, veleučeni rektore, prečasni monsignore kancelaru, dragi prorektori, dragi pročelnici, zamjenici pročelnika, nastavnici, članovi odjela, vanjski suradnici, gosti, studenti, sve vas srdačno pozdravljam i zahvaljujem vam što ste došli i na ovaj način obilježili i zapravo podržali prvi dan, kao što su kolege napomenuli, najstarijeg odjela na našem Hrvatskom katoličkom sveučilištu. Neću dugo pričat, ukratko ću samo još malo pojasniti zašto i kako Sveti Jeronim, što smo s time htjeli obilježiti i malo ću iznijeti neke podatke, bilo da upoznate bolje odjel ili da se podsjetite možda ako ste zaboravili o odjelu za povijest. Nakon mene će rektor govoriti, pa se ja nadam da će on nešto malo više i o povijesti reći i o ranijim samim počecima sveučilišta i tako. Zašto Sveti Jeronim? Pa svima je vama više manje jasna uloga Svetog Jeronima za pisanu riječ i koja je uloga opet s druge strane pisane riječi za našu struku. Osim toga, Sveti Jeronim zaštitnik arhivista, arhivi također prevažni za našu struku. Ali uz sve te stvari zapravo Sveti Jeronim ima jednu bitnu identitetsku odrednicu koja se proteže, kao što su također kolege rekli na početku, dakle od tog kasnog srednjeg vijeka, doba osnivanja zavoda Svetog Jeronima pa sve do današnjih dana i na poseban način Sveti Jeronim povezuje zapravo Rim kao prestolni, središte katoličanstva i Hrvatsku. Dovoljno se samo prisjetiti uloge Nikole Modruškog u formiranju prvotnih ilirskih identiteta, Ivana Lučića, Lucijusa, oca hrvatske historiografije i Stjepana Gradića, koji su u zavodu Svetog Jeronima stvorili ideju Ilirije i onu znamenitu kartu Ilirije također pretočili u djelo, pa sve dakle do današnjih dana. A osim toga, koliko je meni poznato, Sveti Jeronim je jedan od najranijih osoba koja je iskazala
svoju etničku pripadnost i zapravo vapaj povodom svoje etničke pripadnosti uputio, pa i na taj poseban način povezujemo Svetog Jeronima sa tradicijom hrvatskog naroda i Hrvata i onda u tom kontekstu odjela za povijest Hrvatskog katoličkog sveučilišta. Što se tiče samog odjela sveučilišta, odjela za povijest, ja bih napomenuo da odjel je poprilično ekipiran, dakle prisutnost nastavnika, organiziran je također sve instancije dobrog funkcioniranja odjela. Odjel raste u svom postojanju, o čemu svjedoče nedavna napredovanja djelatnika odjela, naše vijeće se također širi i tako dalje. Naravno, ne možemo pokriti svu nastavu bez angažmana vanjskih suradnika kojom ovom prilikom osobito zahvaljujem na njihovoj suradnji i trajnoj podršci odjelu za povijest. Neki od tih vanjskih suradnika koji nažalost i nisu mogli danas biti s nama su ovdje od početka formiranja studija i od početka odjela i daju tu jednu dodatnu kvalitetu, dakle, našem studiju. Također bih spomenuo da mi kao i najstariji studij, dakle, postojimo već 7 godina, smo i prvi studij koji ima završene studente, prvi studente koji su magistrirali i osobito mi je drago istaknuti da i među tih 15-ak studenata koji su do sada magistrirali, a bit će ih još, dio njih već radi, već je zaposlen, što je jako osobno držim dobar pokazatelj rada na ovom odjelu. Također, u pogledu nastavnog procesa od protekle godine smo podigli kriterije i nastojimo privući što kvalitetnije studente. Upravo u tom kontekstu smo pri upisima, upisima u prvu godinu preddiplomskog studija organizirali i pismenu provjeru znanja. Ove godine ćemo nastaviti s tim i nadamo se u budućnosti da ćemo također zadržati takav oblik provjere pismene znanja i nastojati privući što kvalitetnije studente, odnosno poboljšati razinu ulaznosti studenata na program studija povijesti preddiplomskog. Također bih istaknuo da odjel za povijest kontinuirano radi sa studentima i tu bi napose zahvalio profesorima koji odvajaju svoje vrijeme i svoj trud. Studentima je na raspolaganju, pa usudio bi se reći, neke stvari koje na ostalim studijima povijesti nisu možda tako dostupne, od sudjelovanja studenata u određenim znanstvenim projektima, bilo da je to riječ o znanstvenim projektima koji su financirani na samom sveučilištu, što je, dakle, od prije nekoliko godina iznimno dobro krenulo i iznimno se uspješna podrška sveučilišta u ostvarenju tih projekata ostvaruje. A s druge strane i na vanjskim projektima, dakle, putem nekakvih suradnji vanjskih suradnika koji uključuju studente u radionice koje se održavaju na vanjskim institucijama, bilo nekim partnerskim institucijama odjela za povijest, bilo nepartnerskim, pa da se baš putem vanjskih suradnika. Još jedna bitna stvar koju valja spomenuti u tom stasanju i odgojnom i znanstvenom studenata odjela za povijest jest mogućnost dijela studenata, naravno onih koji pokažu interes i oni koji su spremni za to, objavljivanja onih početnih faza u znanstvenim časopisima. Hrvatskim riječ je o prikazima, dakle onim s čim svatko od nas kreće u određenu znanstvenu karijeru. Dakle, studenti odjela za povijest te prikaze su objavljivali pa u najrenomiranijim hrvatskim strukovnim časopisima.
U tom zapravo kontekstu bih spomenuo također i možda one malo slobodnije aktivnosti sa studentima, gdje su studenti uključeni u razna putovanja, projekte i tako dalje. Naravno, mi bi uvijek željeli da tu bude što više studenata, ali morate imati uvijek u obziru mogućnosti s kojima raspolažemo, a nekad i odaziv studenata u tim prilikama ipak treba biti malo jači i malo prodorniji. Spomenuo bih još u ovom svom kratkom govoru sam odjel za povijest, poglavito u onom drugom temeljnom aspektu rada odjela za povijest uz nastavu koju sam sad spominjao, a riječ je o znanstvenom radu. Dakle, znanstveni rad odjela za povijest kroz ovih nekoliko posljednjih godina moram priznat da napreduje. Sve je više znanstvenih radova koji se objavljuju, ali također i sve je više projekata koji su nastali kao plod znanstvenog rada. Evo, upravo ćemo u nastavku današnjeg dana vidjeti jedan taj projekt na kojem je sudjelovao odjel za povijest našeg sveučilišta. Osim toga spomenuo bih također iznimno važnu stvar koju je odjel za povijest, u kojoj je odjel za povijest sudjelovao tijekom protekle 2 godine. Riječ je o zborniku, organizaciji znanstvenog skupa i potom izdavanju zbornika o blaženom kardinalu Alojziju Stepincu. Također i neke druge skupove odjel organizirao, suorganizirao. Nadam se da će u budućnosti toga biti još i više, te da će djelatnici odjela za povijest u tom pogledu biti još plodonosniji i uzvisiti odjel za povijest i u tom pogledu. Ono što mene također osobito veseli jest činjenica da je odjel za povijest u posljednjih godinu i pol dana postao i javno, recimo to tako, više prepoznatljiv. Tu bih poglavito spomenuo sudjelovanje na pojedinim popularnim, znanstveno popularnim TV emisijama dijela članova našeg odjela, odnosno gostovanja na radio emisijama, također pojavljivanje članova odjela u medijima, novinama, gostovanjima na televiziji i tako dalje. U tom smislu upravo pridonosimo još više toj javnoj vidljivosti i prisutnosti našeg odjela, s jedne strane i u strukovnom svijetu, a s druge strane ponajviše u svijetu javnosti, na koji način zapravo i populariziramo Hrvatsko katoličko sveučilište. Na kraju još bih spomenuo da pred nama, ovako malo ste čuli nekakvu skicu, pregled ovih pozitivnih stvari, negativnih nema, ali pred nama stoje uvijek novi izazovi. Jedan od tih izazova koji se nadam da će se uskoro ostvariti jest i organizacija doktorskog studija. To je jedna od strateških smjerova Hrvatskog katoličkog sveučilišta i mi kao najstariji odjel nadam se da ćemo biti jedan od prvih odjela koji ima i doktorski studij. Nadam se već od iduće godine, možda ekskluzivna vijest ovdje, ali nadam se da je dohvatljiva i ispunjiva. Također u tom kontekstu razmišljanja o doktorskom studiju moram napomenuti da smo mi završili, zapravo i prešli ciklus jedan čitav 5 godina i taj ciklus se nastavlja, pa u tom kontekstu moramo promišljati i o mogućnostima poboljšanja našeg studijskog programa. To je jedan ozbiljan i težak zadatak koji se nadam da ćemo mi biti spremni iznijeti do kraja i zapravo predočiti taj novi program na korist samog odjela, ali ponajprije na korist budućih naših studenata.
Evo, toliko od mene. Hvala lijepo svima i još jednom zahvaljujem što ste došli i podržali odjel i također došli obilježiti ovaj dan odjela. Hvala lijepo. Pozivam rektora Hrvatskog katoličkog sveučilišta, profesora doktora Željka Tanjića, da nas pozdravi u ime naše akademske zajednice. Rektore, izvolite. Preuzvišeni gospodine biskupe, Vlado, prilučena gospodo i dame prorektori, pročelnici, tajniče sveučilišta, sveučilišni kapelane, članovi senata i vijeća odjela, našega odjela za povijest, nastavnici, gosti, drago mi je da vidim naše vanjske suradnike i koji su s nama od samih početaka. Pozdravljam naravno predstavnika Hrvatskih studija, predstavnici medija, studentskog zbora. Sve vas srdačno pozdravljam i radosna srca na proslavi ovoga dana odjela za povijest, koji, i ja to već više puta ponavljam i dosadan sam, citirajući uvijek našeg prorektora, od svih povijesnih događaja na našem sveučilištu pitanje koji će moći ući u povijest. Ali ovaj će opet nekako ući u povijest, zato jer je prvi dan odjela za povijest koji mi slavimo, evo nakon 7 godina od kako je naš odjel počeo sa radom i od kako je naš odjel formiran. To je jedan, rekao bih, 7 godina, postoji u Bibliji 7 mršavih, 7 debelih krava, 7 mršavih godina, 7 debelih i dobrih. Ja se nadam da će nakon ovih 7 godina početka velikog entuzijazma i rada, posebice profesora i nastavnika i studenta, na čemu ja od srca zahvaljujem, biti još bolje godine, da neće nastupiti mršave. Možda su sad bile malo mršave, pa smo se popunjavali, pa će biti, ja se nadam, još bolje godine pred nama. Ovaj dan odjela slavimo u Vazmenoj osmini, zato koristim još jednom priliku da vam od srca zaželim blagoslovljen Uskrs i da se pridružim čestitkama koje nam je uputio otac biskup, na čemu mu od srca zahvaljujem. Želio bih da sve vas, da sve nas ovdje na našem sveučilištu, a onda posebice danas na odjelu za povijest, prožme ova uskrsna nada i radost. Da ona bude nit vodilja u našem svakodnevnom životu, radu, u našim međusobnim odnosima koji isto ponekad imaju svojih i ljepših i težih strana, u našem radu sa studentima, da oni budu izvor snage, evo, upravo u tom radu, da možemo i mi studentima pokazati i dati nešto od te nade i radosti i za njihov svakodnevni život i naravno, rekao bi prije svega, u njihovom profesionalnom bavljenju poviješću. Dopustite mi isto tako nekoliko misli koje su meni važne kada je u pitanju naš odjel za povijest. Prije svega, već je spomenuto Sveti Jeronim. Ja sam prepustio odjelima da se izaberu svoj dan. Drago mi je da je povijest izabrala Svetoga Jeronima. Bilo je malo pitanja kako ćemo ga slaviti, jer znamo da je spomendan Svetog Jeronima krajem rujna. Liturgijski spomendan, ali mi kao sveučilišna zajednica tada nismo okupljeni i onda je nađeno ovo mudro rješenje, rekao bih povijesno, da to bude 21. travanj. I evo, drago mi je da je pročelnik objasnio koja je ta poveznica i rekao bih da se time ugrađuje identitet našega sveučilišta. Naravno, i ta poveznica tek treba rasti, treba se razvijati, treba ju otkrivati, da i ona postane jedna nit vodilja našega odjela. Ali meni je zanimljivo samo spomenuti da osim danas Svetog Jeronima, ali kako je Vazmena osmina, nismo se puno bavili njime jer liturgijski ovaj tjedan ima prednost nad svim drugim slavljima, pa ni liturgijski ni ne možemo toliko dati važnost Svetom Jeronimu, jer je, kao što je otac biskup spomenuo, Vazmena osmina kao jedan dan, kao da je Vazam, liturgijski ima prednost nad svime. Ja neću govoriti o povijesnoj važnosti Svetoga Jeronima, a danas mi je zanimljivo da je današnji dan Sveti Anzelmo Kanterberijski, ali rekao bih nešto drugo. Sveti Jeronim
neka bude nadahnuće i profesorima i djelatnicima i studentima odjela za povijest po nekim svojim osobinama koje je on imao. Upornost, bio i tvrdoglav, kaže da je parce mihi domine, ja dalmata sunt, ali rekao bih jednu upornost, pa i tvrdoglavost, nije to ponekad loše, ali rekao bih jedan žar, ja ću se usuditi i uputiti tu riječ eros u traženju. Mi znamo kakav je njegov životni put bio, kuda ga je sve odveo, što je sve radio, pod kojim uvjetima radio. U vjernosti Kristu, njegove crkvi i temeljnom poslanju. I zato je bio sposoban čak i u samoći, u svim tim poteškoćama kojima je imao, pa i u nerazumijevanju napraviti velike stvari. Evo, mislim da nam svima upravo u tome Sveti Jeronim može biti nadahnuće i nadam se da će i našim povjesničarima biti upravo nadahnuće da na tom tragu upornosti, odvažnosti u današnjem vremenu, u današnjem trenutku, u današnjem hrvatskom društvu budu upravo, kao što je i pročelnik spomenuo, prepoznatljivi, da mogu dati doprinos razvoju povijesnih znanosti u Hrvatskoj na jedan prepoznatljivi način. Kaže se ima puno studija povijesti u Hrvatskoj, ja se s tim ocjenom ne slažem, neću reći da ih treba biti puno više, ali mislim da će biti najveća, to ja se usuđujem reći kao nepovjesničar, najveći izazov unutarnja diferencijacija, profiliranje, davanje određenih naglasaka i da se onda jednoga dana, to će doći, vjerujte, to je na zapadu tako, mi u Hrvatskoj prolazimo taj put, još ga nismo prošli, pa će i rašće ta svijest da netko baš želi iz određenih razloga studirati na Hrvatskom katoličkom sveučilištu, jer tu prepoznaje određene, rekao bih, i znanstvene pravce, i nastavne metode, i ljudske potencijale, i naglaske, jer ne možemo, naravno moramo ono temeljno napraviti što zakon traži od nas da bi se dobila diploma, ali da se opet kaže, aha, ovdje ipak dajemo naglaske određenim temama, određenim pogledima, određenim stvarnostima i mislim da je onda to doprinos i pluralizaciji i povijesnih znanosti u Hrvatskoj. Ja to volim uvijek reći i neka mi to ne bude zamjereno da upravo i katoličko sveučilište pa i onda naš odjel za povijest omogućuje pluralnost pa i povijesne scene i povijesnih znanosti u Hrvatskoj. Da je to bitno jer ako svi odjeli sliče jedan drugome kao ja, to onda je previše, ali ako ima svaki neku svoju specifičnu težinu, onda mislim da ih nema previše. Želio bih ovom prigodom čestitati i zahvaliti. Prije svega bih želio zahvaliti prvom voditelju, i prigoda je to još jednom da rekao je i pročelnik, neću ilaziti detalja, ali samih početaka se želim sjetiti. Ja sam došao kad je već odjel za povijest bio formiran i neki od prvih zaposlenika na Hrvatskom katoličkom sveučilištu su od nastavnika s odjela za povijest, neki su i napredovali ove godine, evo status izvanrednog profesora, što mi je onda posebno drago da se vidi da se kroz to razvijamo. Evo među njima i projektor i ja. Tako da u tom razdoblju prvome jedan tim kojemu je na čelu bio profesor dr. Jure Krišto, koji danas nije mogao biti s nama jer je on član, vi znate, mješovite komisije Katoličke crkve i Srpske pravoslavne crkve vezano uz Blaženog Alojzija Stepinca i oni upravo ovih dana imaju sastanak, mislim 4. po redu u Požegi, pa se on ispričao, sve pozdravlja njemu. Želim ovom prigodom kao naravno i ondašnjim partnerskim institucijama, posebice Institutu za povijest, zahvaliti, evo i ravnateljica instituta, naša ista vanjska suradnica, profesorica Jasna, ona se ispričala, ona uvijek rado dođe ovdje i želim zahvaliti kao naravno evo i suradnji sa Hrvatskim studijima gdje znam da međusobno i profesori dolaze ovdje, a i naši profesori predaju tamo, tako da obogaćujemo, rekao bih, i druge institucije, mislim da je to važno. Želio bih dakle njemu na poseban način zahvaliti. Želim zahvaliti prvoj pročelnici, sad našoj prorektorici, profesorici doktorici Ine Sabotić, na tom prijelazu koju ona napravila opet zajedno sa svim nastavnicima i profesorima koji su u toj drugoj, rekao bih, već fazi pomalo došli, pomogli njoj da se onda odjel ustrojava, da pređe iz tog razdoblja voditeljstva u jednu redovitu fazu sa pročelnicima, sa stručnim vijećem. To u 7 godina, koliko god sad nama izgledalo da smo malo napravili, zapravo jako puno toga je napravljeno, kažem, u suradnji sa studentima, s nastavnicima, evo i njoj zahvaljujem. Naravno, želio bih zahvaliti, čestitati ovaj dan
svima vama, posebice studentima, ali i našem pročelniku Ivanu Majnariću i njegovim suradnicima i zahvaliti na svemu, poštovani Ivane, na svemu što ste činili i činite za razvoj prvog i najstarijeg odjela, ja bih rekao i perjanice našega sveučilišta, to je odjel za povijest. Pročelnik je već spomenuo u tim nekim razvojnim planovima, dakle u planu je doktorat, ja se nadam da će se to ostvariti, ja neću puno sada o tome govoriti, ja isto to guram sa svoje strane koliko mogu. Meni kažu, znate, rektor može sve, ja kažem, ja najmanje nekad mogu. Ja mogu samo isto poticati, ja ne znam koliko uspijevam. Ali evo, ali vjerujem da će to biti, to je u našem planu i strateškom i vjerujem da će zajedno, ja to mogu onda isto reći sa odjelom za sociologiju, kao što je početak bio, da će odjel za povijest upravo taj doktorat i razviti i da će on biti novi poticaj. Može se činiti isto tako da smo možda na području zapošljavanja, to mi znaju nekada, ja to evo ovdje se usuđujem reći pred ovim auditorijem, da se čini da smo stali možda sa zapošljavanjima na odjelu za povijest, ali rekao bih da opet trebamo poći od toga, od najstariji, najrazvijeniji. Meni je jako drago za prve magistarske radove koji su obranjeni, ali još uvijek, koliko god se to možda ne činilo, i najviše broj zaposlenih u zvanjima je na ovom odjelu. Ako se ja ne varam, nisam išao sad tražiti od tajnika da mi to izlista, ali ako meni pamćenje dobro služi, to je 9 docenata i izvanrednih i redovitih profesora, ili 10, evo kaže mi Mario. Dakle, tako da je to, plus poslije doktorantica i asistent koji je i uspješno, evo Tomislav je tu gdje je vidio, obranio svoj doktorat, dakle prvi asistent koji je sada i branio doktorat. Tako da kad gledamo sveukupno brojčano stanje drugih odjela, još uvijek po broju zaposlenih u znanstveno-nastavnim zvanjima odjel za povijest prednjači i naravno mi tu nećemo stati. Mogu ovdje samo reći našim studentima da i onima koji završavaju da naravno ne možemo niti sve koji bi to htjeli mogli nastaviti u ovom znanstvenom i nastavnom razvoju na našem sveučilištu. Ne možemo toliko ljudi primiti kapaciteta, ali vam mogu reći da je sigurno strateška odluka sveučilišta da kad budu sljedeći asistenti zapošljavani i traženi, da će oni biti traženi. Ja to se usuđujem reći, iako bi me neko sad mogao napasti, natječaji su javni i prema tome ja ih ne želim unaprijed određivati, ali usuđujem se reći da je strateška odluka sveučilišta da ćemo ići prema tome da se zapošljavaju naši studenti. Dakle, ja mislim da to nam niko ne može zamjeriti i da ćemo ići prema tome da u tom dijelu, kažem, naravno to ne znači da svi oni koji završe i koji bi čak htjeli da će moći ostati ovdje, ali nekako je ta odluka da vi koji ste stasali ovdje da ako ništa drugo da barem imate prednost. Ja mislim, ja sam to spreman reći u javnosti, mislim da to nije ništa niti protuzakonito, a da pače, mislim da je to poticajno onda za naše studente da oni znaju da mi na vas računamo. I dopustite mi da još kažem jednu misao koju sam ovih dana čuo. Malo ćete se znati od koga, ali nećete. Jedan svećenik meni drag, a to je otac Jose Ramos iz Opus Dei prelatura. Ovdje bio sam s njim na jednom ručku, na Veliki četvrtak, želim ispričati tu ovako anegdotu, i sjedili smo preko puta jedan drugoga i onda mi on rekao da je bio ovdje na obrani jednog magistarskog rada iz povijesti. I da je bio iznenađen. Sad sam ja mislio, rekao, kako će mi sad kritiku uputiti, a on je rekao, ne, on je bio silno iznenađen, rekao je kvalitetom obrane, kvalitetom rada koliko je on to mogao vidjeti, akademskom atmosferom i ozbiljnošću, i rekao je čak ovu sliku, kaže, meni se učinilo da je to bilo ozbiljnije nego na obrani mog doktorskog rada. Evo, to je možda jedna slika koju želim podijeliti s vama. Evo, da zahvalim naravno onda svim nastavnicima i studentima i pročelniku još jedan na tom radu, na ulaganju. Ja znam da se tu dosta ulagalo truda i napora i da se tu ozbilji i da to dobije jednu
notu i mislim da smo na pravome putu, naravno to je još pitanje repozitorija i ostali stvari koje se nadam isto da će doći. Ali evo to je nešto lijepo što mi svjedoči o našem udjelu. I da ja ne budem predug, a eto, ipak je prvi dan i ja moram reći da sam kao rektor zajedno sa svojim suradnicima, sa prorektorima i sa svima vama ponosan i zahvalan Bogu da smo došli do ovdje, da možemo slaviti ovaj dan i da možemo, evo, uskrsnom Gospodinu zahvaliti na mnoštvo darova koje je kroz ove godine primljeno. I na poseban način, kažem, želim čestitati i zahvaliti našim studentima. Ja bih volio da ih je možda i više, ali ja znam, petak je, nemoj nastave, jasno da je prva napast zbrisati doma, što su mnogi učinili. Svi smo mi bili studenti, ali ja zahvaljujem vama koji ste došli, koji ste ovdje, i koji ste s nama i koji se zalažete. Ja vidim neke i ovdje, da ne spominjem sada imena, jer onda čovjek nekog zapostavi, koji su, znam da su recimo jako angažirani u odlascima po školama, u pričanju o našem sveučilištu, u svjedočenju, u privlačenju novih studenata, što je isto jako važno, jako bitno. Evo, ja vam svima ovdje koji vas vidim, znam da ste svi negdje angažirani na neki način od sporta, kulture, studentskog zbora, raznih drugih aktivnosti. Evo, svima vam od srca čestitam i zahvaljujem i radujem se da će danas biti kratko predstavljena i studentska udruga. Ja sam baš jutros potpisao odluku, htjeli smo da to bude na današnji dan u studentskoj udruzi Homo Volans i nadam se da će se ona razvijeti. I naravno, jedan od plodova ove suradnje, to je spomenuo pročelnik, je i predstavljanje današnjeg zbornika Kaptolski Sisak 1215-2015. Ja zahvaljujem naravno onima koji su sudjelovali u organizaciji skupa u Sisku, zahvaljujem naravno ocu biskupu na njegovom domaćinstvu na tome skupu, evo kolegama i sa Hrvatskih studija koji su pomogli da zajedno sa našim povjesničarima iznjedrimo ovaj zbornik. Evo, to je jedan dobar primjer suradnje sa našom mjesnom crkvom, sa našom biskupijom Sisačkom, koja ima isto tako bogatu povijesnu baštinu, od Kvirina, rimskog razdoblja, pa sve do Domovinskog rata, herojske obrane i borbe, pa sve do danas, do razvoja biskupije. Samo na Sisku se može pratiti bogata povijest, oče biskupe. Zato vam još jednom hvala što ste ovdje, što ste odvojili, znam, dio svog dragocjenog vremena da budete s nama i da nas potaknete u našemu radu. Evo, rekao bih da je to jedan primjer upravo važne suradnje koja bi onda želio da se razvija na raznim područjima i kroz razne skupove i ostalo. I mislim da je to jedna od prednosti našeg odjela i to mi dopustite da mi možemo, naravno i drugi odjeli to mogu, i da neka to ne bude shvaćeno, ja sam isto to spreman reći, na nikakav način kao neka, iako ta riječ je stvarno zlonamjerna klerikalizacija nešto. Ali mislim da je jedna od prednosti našeg odjela i to da možemo uspostaviti odnose sa mjesnim biskupijama, s arhivima, s područjima, s djelovanjima i da na tom području ima toliko neistraženih tema, neistraženih arhiva, neistraženih osoba u našoj povijesti i mislim da u suradnji evo, sa pojedinim biskupijama, sa Hrvatskom biskupskom konferencijom, pa i na razne načine, ja znam evo i da Sisačka biskupija naravno odvaja jedan dio sredstava i stipendira studente, pa i neke koji studiraju na našem sveučilištu, da su to sve mogućnosti suradnje, rekao bih prednosti koje mi trebamo iskoristiti opet na jedan znanstveni način, nastavni, metodološki, dakle bez naravno ikakvog diranja autonomiju, što se tiče samog znanstvenog rada, ali gdje može biti poticaj i konkretizacija onoga što se događa u našemu društvu i za što smo i mi suodgovorni. Evo, i time sam došao do kraja svoga govora i još jednom hvala organizatorima, našoj službi za odnose sa javnošću, naravno pročelniku, docentu Majnariću na organizaciji zajedno sa suradnicima, tajnici Jani, studentima koji ovo vode, koji su pjevali, koji su ovo organizirali i želim puno uspjeha studentskoj udruzi i naravno želim puno uspjeha u kvizu koji će uslijediti nakon pauze. Hvala vam lijepo i još jednom čestitam ovaj dan. Hvala našem pročelniku i rektoru. Kao što smo najavili, danas ćemo predstaviti zbornik Kaptolski Sisak 1215. do 2015.
u izdanju Hrvatskog katoličkog sveučilišta, Hrvatskih studija sveučilišta u Zagrebu i Sisačke biskupije. Pozivam monsignora Vladu Košića, biskupa Sisačkog, da nam uputi svoju riječ. Preuzvišeni, izvolite. Poštovani rektore, poštovani prorektori, pročelnici i profesori, studenti, evo posebno čestitam odjelu i pročelnik odjela za povijest Hrvatskog katoličkog sveučilišta i svima vama ovaj dan. Evo, na neki način sam bio i zatečen da baš sudjelujem. Ja sam mislio da će biti praktički tu samo ta promocija knjige i evo, već sam se dogovorio sa mojim kancelarom, monsignorom Markom Cvitkušićem, da će on tu biti u moje ime, ali evo nije mi dao mira rektor jučer i tako sam onda ipak morao pustiti sve drugo i doći. A evo, naš kancelar, on predstavlja naš kapitol Svetog križa u Sisku. Dakle, mi smo suvremenici odjela, jer imamo 7-godišnji sad vijek trajanja u Sisačkoj biskupiji, u obnovljenoj Sisačkoj biskupiji, da ne govorimo o onoj staroj u prvom tisućljeću, dakle od 2000 kraja 2009. odnosno početak 2010. točnije 6. veljače smo krenuli i to je sada onda 7 godina, jer ne znam da li su mršave ili su plodne, pa ćemo vidjeti. Ja se bojim da je obratno, mislim biblijski je bilo tako, Željko, ali dobro. Dakle, tu se sada evo pojavila knjiga, odnosno istraživanje prije 2 godine i jedan lijepi simpozij kod nas u Sisku. Zahvaljujem predavačima, dakle i s katoličkog sveučilišta i sa studija, hrvatskih studija i naša Sisačka biskupija sudjelovala, naš prepošt našeg kapitola koji ima 5-godišnji, sada smo proslavili nedavno na Svetog Josipa, 5 godina našeg kapitola. Međutim, ovdje nije o našem sisačkom kapitolu riječ, nego evo ta godišnjica koja se zbog toga što je zagrebački biskup Stjepan I 1215. Sisak kao vlastelinstvo dao jednostavno zagrebačkom kapitolu. Dakle, tu se radi o zagrebačkom kapitolu, pa ste te kompetencije se još i dalje prelamaju. Mislim, ja sam nešto u vezi sa posjedima koja i dalje uživa zagrebački prvostolni kapitol tražio da se prebaci, odnosno preda našem sisačkom. To vam ne ide baš tako jednostavno. Oni kažu da imaju pravo, kao što je istina, pa čak i u drugim državama imati svoje vlasništvo, tako ima pravo biskupija jedna u drugoj biskupiji, ali budući da sad više nije jurisdikcija zagrebačkog biskupa, nego je sad sisački biskup u Sisku, mislio sam i sad imamo i sisački kapitol Svetog križa, ali evo šta ćete, to su, mislim, pregovori neki postoje, to bi mogao, da to sad ne izlažem, o nekim koncesijama i mogućnosti da, pogotovo neke šume koje su tamo u velikim, ogromnim površinama koje nitko ne, razumijete, kontrolira, pa to iscrpljuju i ruše svi po redu, pustoše i nema koristi od toga ni Zagreb, ni mi u Sisku. Evo, možda nekakav dogovor bude uskoro uspostavljen. Nego ja sam samo želio zahvaliti prije svega predavačima. Bilo je 10 predavača koji su evo na vrijeme dali svoje radove da se to moglo objaviti. Zahvaljujem našem prepoštu monsignoru Marku Cvitkušiću i kapitolu koji sada je u Sisku i koji na neki način baštini tu, recimo tako plemenitu, ali kad biste sve vidjeli nije baš bilo sve ni tako plemenito, što je vršio zagrebački kapitol na području Siska kao svog vlastelinstva. Mislim, pozitivno je recimo samo ovo. Sjedište sada biskupije u Sisku je u velikom kapitolu. Tu postoji još i mali kapitol, da su to 2 lijepe kurije koje je napravio zagrebački kapitol i one su sad u Sisku. Također i sama zgrada, odnosno tvrđava Stari grad, također je izgradio neposredno pred poznatu Sisačku bitku. Evo, to moj kapitol već sada godinama obilježava, 22. lipnja. Mi ne želimo ove druge neke mlađe datume, mi baš inzistiramo na ovim starim našim povijesnim, jer mi smo tako antemurale kristijanitatis, baš tu u Sisku postali zbog te slavne pobjede nad Turcima. No, evo da samo to skratim, dakle, evo Sisak je sada biskupija i kapitol u Sisku, pa je
naš Kaptol organizirao evo zajedno sa vama i zahvaljujem na tome da je sada taj naš zbornik izišao, da ga možemo promovirati. Zahvaljujem svim predavačima, svim organizatorima i radujem se ovoj suradnji i nadam se da će evo i dalje biti na porast i zadovoljstvo i vas u ovoj visokoj znanstvenoj instituciji i studenata prije svega i svih, da tako kažem, građana naše lijepe domovine koja vapije za povijesnom istinom. Nažalost, evo mi još uvijek idemo nekim po šumama i gorama zabluda i lutamo umjesto da pronađemo prave iskrene i istinite fakte koji bi trebali nas nekako ujedinjavati u onomu što je doista luksfera. Ja bi to čak preveo, ako smijem malo biti, da je to ne prava istina, nego još možda ljepše reći istinito svjetlo. Pravo svjetlo, ali i to pravo je baš veritas, vera, dakle istinito. Pa evo, to vam od srca želim, čestitam i zahvaljujem. Pozivam doktora znanosti Stipicu Grgića da nam se obrati u ime Odsjeka za povijest Hrvatskih studija Sveučilišta u Zagrebu, u čijem je suizdanju zbornik izašao. Izvolite. Hvala lijepa. Preuzvišeni oče biskupe, veleštovani rektore, ostale ću samo nazvati kolegama i prijateljima, ako tako mogu. U svoje osobno ime, u ime Stipice kao i urednika ove knjige, ali u ime moje institucije, znači Hrvatskih studija Sveučilišta u Zagrebu, svima se stvarno zahvaljujem evo, što su pružili nekako pomoć i što su, evo, ako ništa i malo, vi koji ste došli žrtvovali neko svoje vrijeme da dođete na ovu manifestaciju koja se evo, održava povodom znači, dana znači Odsjeka za povijest Hrvatskog katoličkog sveučilišta. Sveti Jeronim, meni se čini, ako smijem ovako iz neke perspektive svoje reći, je spretno i sretno izabran za jednoga onako zaštitnika i svaka čast, evo, ko se god toga sjetio, jako dobra ideja. Što se tiče znači samoga zbornika, ja ću samo reći da je dobro zapravo vidjeti kada postoji nekakav interes nekih institucija koje podrže nekakve znanstvenike na njihovom putu. U ovom segmentu sve je počelo 2014. godine kada je kancelar Sisačke biskupije Marko Cvitkušić, koji je moj bivši župnik i kojega dugi niz godina poznajem, došao sa idejom da probamo iduće godine, znači 2015. napraviti jedan znanstveni skup znači koji bi se ticao te znači 800. obljetnice dobivanja sisačkog vlastelinstva u posjed znači Zagrebačkog Kaptola. Tu je bilo tako malo opet zanimljivih situacija, ali mi smo zapravo pokušali stvarno napraviti najbolje što smo mogli. Okupila se jedna mlada ekipa, evo zahvaljujem tu kolegi Kekezu, kolegi Jerkoviću koji nažalost evo nije mogao doći. Uvjetno mlađe, ali svi mi već možemo nastupati za veterane u nekakvom nogometnom smislu. Pokušali smo pozvati zapravo mnoge ljude da sudjeluju i nekako svojim skromnim moćima, mi smo pokušali da drugi svojim skromnim moćima doprinesu jednom znanstvenom skupu koji se znači onda održao na kraju u rujnu 2015. a koji je evo nakon godinu i pol, kao što sami znate, nakon što se izlože radovi obično krene znači malo to dorađivanja, prerada, recenzije, korekture, lekture, evo izišao pred vas evo, prije zapravo nekakva mjesec i pol, to je 2 mjeseca. Ja bi se stvarno zahvalio svima koji su pomogli ovome projektu. Bez Sisačke biskupije, vašega interesa, ali nada sve znači i novca, a mora se razumjeti da Sisačka biskupija stvarno pomaže i sakralne i karitativne znači razne djelatnosti, gradi crkve, druge znači objekte. I meni je drago da se uz sve te znači troškove koje vi stvarno imate velike našlo evo novca i da se znači pomogne izdavanje ovako jednoga stvarno zborničića, ja bih rekao, ali ja ne koristim ovu zapravo umanjenicu diminutiv u smislu zapravo manje vrijednosti, nego zapravo u smislu
nekakve njegove baš... On zapravo ispod te nekakve svoje haube, to jest ispod prvih stranica, skriva zapravo jedno blago. To su zapravo izvorna istraživanja vezana ne samo uz gradnju Sisačkog Kaptola, nego zapravo uz mnoge teme koje su baš vezane uz širu nekakvu crkvenu, gospodarsku, političku, ali i mnoge druge veze koje je i utjecaj koje je zapravo Zagrebački Kaptol ostavio na ovom sisačkom području, a koje u tom nekakvom dugom trajanju su, može se reći, vidljive do današnjih dana. Ja bih se zahvalio i nakon Sisačke biskupije Hrvatskom katoličkom sveučilištu koje je stvarno uložilo isto jako puno, pogotovo preko svojih djelatnika koji su pomogli i radovima, ali i savjetima izdanju ovoga zbornika. I evo, na kraju rekao, hvala i svima što ste došli ovdje. Hvala. Zbornik će nam sada predstaviti docent dr. Hrvoje Kekez i docent dr. Tomislav Anić. Izvolite. Preuzvišeni oče biskupe, veleučeni gospodine rektore, prečasni monsignore, poštovani pročelniče, poštovani prorektori, ostali pročelnici, poštovani kolege, profesori, dragi gosti i dragi studenti. Obraćam vam se kao jedan od urednika zbornika radova Kaptolski Sisak 1215-2015. Što se nalazi pred nama? Kolega je doktor znanosti Cipica Grgić sa Hrvatskih studija Sveučilišta u Zagrebu i ja za tisak smo uredili radove sa istoimenog znanstvenog skupa koji je održan o 800. obljetnici prisutnosti Zagrebačkog Kaptola u Sisku u prostorijama Sisačke biskupije 19. rujna 2015. godine. Zbornik je objavljen, kao što ste čuli, u suizdanju Hrvatskog katoličkog sveučilišta, Hrvatskih studija Sveučilišta u Zagrebu i Sisačke biskupije, koja je i financirala njegovo objavljivanje, na čemu posebice zahvaljujem monsignoru Vladi Košiću, biskupu Sisačkom. Unutar korica ovog zbornika ukupno se nalazi 10 znanstvenih radova mlađih ili već afirmiranih hrvatskih povjesničara. Svi radovi popraćeni su uobičajenom znanstvenom aparaturom, što uključuje bilješke sa izvorima i literaturom, kratke sažetke na hrvatskom i engleskom jeziku, te svaki pojedini rad prošao recenziju glavnog recenzenta zbornika, doktora znanosti Ivana Hrstića sa Instituta društvenih istraživanja Ivo Pilar, na čemu mu također iskreno zahvaljujem. Pri tome napominjem da je svaki pojedini rad također dodatno recenziran od još jednog anonimnog recenzenta, stručnjaka za tematiku pojedinog rada. Svojom naravi i kvalitetom radovi su ocijenjeni u rasponu od preglednih preko prethodnih priopćenja do izvornih znanstvenih radova. Zbornik započinje uvodnim riječima monsignora Vlade Košića, biskupa Sisačkog, koji je naglasio da su u svojim prilozima povjesničari, citiram, ocrtali 800-ljetnu povijest Siska, koji je kao svoje vaslavinstvo zagrebački biskup Stjepan I darovao prvostolnom Kaptolu Zagrebačkom, te da se iz objavljenih znanstvenih rasprava može jasno zaključiti kako je crkva imala važno mjesto u događajima koji su bili bitni kako za lokalni, tako i za nacionalni razvitak. Zatvoren citat. Prvi rad objavljen u zborniku rad je doktora znanosti Marka Jerkovića sa odsjeka za povijest Hrvatskih studija Sveučilišta u Zagrebu pod naslovom Kaptolski Sisak u srednjem vijeku, društvo, gospodarstvo i posjedi. U ovom izvornom znanstvenom radu autor je razmatrao uklopljenost sisačkog kraja u šire gospodarske i društvene trendove predvođene zagrebačkim kanonicima te gospodarsku preobrazbu sisačkog kraja, dok je se ekohistorijskog gledišta upozorio na važnost ovladavanja prirodnim potencijalima i riječnim dolinama sisačkog područja. Kolega Jerković je također istražio trendove razvoja Kaptolskog Siska tijekom 15. i 16. stoljeća, to jest u vrijeme Osmanske ugroze. Potom slijedi izvorni znanstveni rad Patroni crkava sisačkog vlastelinstva i njegove okolice u srednjem vijeku, autora Tomislava Matića sa odjela za povijest Hrvatskog katoličkog sveučilišta, koji je nedavno doktorirao, pa mu ovim putem javno čestitam. Kolega Matić je u svome radu, polazeći od premise da se istraživanjem patronskog prava nad crkvama u užem, jasno definiranom prostoru, može mnogo toga zaključiti o ustrojstvu crkvene hijerarhije na području Slavonije u razvijenom, a posebice kasnom srednjem vijeku, kao i kompromisima koji su pritom morali biti postignuti između crkvenih i laičkih struktura, prikazao je sustav patronatstva nad crkvama sisačkog vlastelinstva te aktivnosti njihovih patrona i učinak koji je njihovo patronstvo imalo na lokalne zajednice
u promatranom razdoblju. Treći rad u ovom zborniku rad je kolegice Monike Đurak, koja je diplomirala povijest na odsjeku za povijest hrvatskih studija Sveučilišta u Zagrebu, a naslovljen je Gradnja Sisačke utvrde 1544. godine, rekonstrukcija odnosa između Kaptola, biskupa, kralja i plemstva. Riječ je o preglednom radu u kojem je autorica na temelju diplomatičke građe proučila okolnosti izgradnje Sisačke utvrde i to posebice ulogu pojedinih zagrebačkih kanonika u procesu gradnje i koordinacije čitavog posla. Rad donosi rekonstrukciju odnosa između visokih crkvenih i političkih instancija koje su međusobno komunicirale tijekom podizanja utvrde s ciljanjem davanja jasnijeg uvida u šire društvene, crkvene i političke prilike na hrvatskim povijesnim prostorima tijekom 16. stoljeća. Potom slijedi pregledni rad valorizacija uloge Zagrebačkog Kaptola u izgradnji i obrani Sisačke utvrde u historiografiji i hrvatskim udžbenicima povijesti za srednjoškolsko obrazovanje, kojega sam ja autor. U njemu sam nastojao proučiti kako i na koji način je prezentirana uloga Zagrebačkog Kaptola u izgradnji i obrani Sisačke utvrde u historiografskim dijelima od sredine 17. do početka 21. stoljeća, te u udžbenicima za povijest za srednjoškolsko obrazovanje od konca 19. do početka 21. stoljeća. Peti rad u zborniku je studija docentice doktorice Ivane Jukić, pročelnice odsjeka za povijest hrvatskih studija Sveučilišta u Zagrebu. Riječ je o izvornom znanstvenom radu naslovljenom Kralj, Kaptol i Sisačka utvrda 1682. granice političke moći, u kojemu je autorica analizirala jedno desetljeće povijesti Sisačke utvrde, to jest razdoblje od 1672. do 1682. godine. Riječ je o periodu u kojem je varaždinski general Ludvig Radvig de Susa uz dozvolu Leopolda I oduzeo Sisačku utvrdu upravi Zagrebačkog Kaptola. Na temelju ove epizode kolegica Jukić je izradila analizu interpretativno kontekstualiziranu suvremenim historiografskim poimanjima društveno-političkog ozračja 17. stoljeća, određenog procesom izgradnje institucije države i pokušaja stvaranja političkog autoriteta središnje vlasti na cjelokupnom teritoriju vladanja. Potom slijedi prethodno priopćenje profesora doktora Petra Korunića, redovitog profesora u Miru, pod naslovom Stanovništvo Siska 1750. prilog poznavanju demografske i ekonomske povijesti. U svome radu profesor Korunić je analizirao popis stanovništva i privrede trgovišta Siska iz 1750. godine. Riječ je o izuzetno važnom poimeničnom popisu stanovništva i imovine kmetova na čitavom području Hrvatske i Slavonije, koji je posebice važan za istraživanje strukture plemstva, te ujedno i za ekonomski, socijalni i pravni položaj kmetova. Rad je popratio veliki broj tabelarnih priloga u kojemu se nalazi čitav niz poimeničnih podataka. Sedma po redu rasprava u zborniku je pregledni rad od župnika u Pokupskom do Zagrebačkog kanonika, autorice doktorice znanosti Ane Biočić sa Katoličkog bogoslovnog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. Kolegica Biočić je u svome radu ukazala na dosad u literaturi neistražen podatak kako je u 19. stoljeću od ukupno 8 pokupskih župnika, njih čak 5, nakon župnikovanja u Pokupskom, imenovano zagrebačkim kanonicima. Autorica je prozopografskom metodom istražila njihove životopise s ciljem dokazivanja činjenice da je župnička služba u Pokupskom bila nepisano pravilo za stjecanje kanonikata. Štoviše, autorica je na osnovu arhivske građe, periodike i relevantne literature prikazala društvenu i političku djelatnost zagrebačkog kanonika, a ranijeg pokupskog župnika Ivana Kralja. Potom slijedi pregledni rad docentice doktorice Vlatke Vukolić sa odsjeka za povijest hrvatskih studija Sveučilišta u Zagrebu pod naslovom Spomenica župe Svetog križa u Sisku i djelovanje sisačkih župnika u 19. stoljeću. U svome radu autorica je ukratko prikazala prva arheološka istraživanja na području nekadašnje antičke kolonije Siscije, provedenih tijekom 19. stoljeća, te naglasila kako su o siscijanskoj arheološkoj baštini brigu vodili i lokalni župnici uz pomoć povjerenika prvostolnog Kaptola Zagrebačkog. Pri tome se posebno istakao sisački župnik Franjo Šlosnog. Deveti po redu rad u zborniku je rad doprinos crkve i Zagrebačkog Kaptola u razvoju pučkog školstva na području Siska i okolice u 19. i 20. stoljeću. Autora Domagoja Sremića, gimnazijskog profesora povijesti u Sisku i doktoranta povijesti. Rad je ocijenjen kao prethodno priopćenje, te je njemu kolega Sremić prikazao paralelni razvoj osnovnog, to je pučkog školstva u Sisku i Martinskoj Vesi od početka 19. stoljeća do Prvog svjetskog rata. Štoviše u svome radu autor je posebnu pažnju posvetio analizi utjecaja Katoličke crkve na školstvo sisačkog područja. Posljednji rad u zborniku izvorni je znanstveni rad doktora znanosti Stipice Grgića, suradnika ovoga zbornika, a naslovljen je Agrarna reforma, oduzimanje dobra prvoslovnog Kaptola Zagrebačkog i drugih crkvenih institucija u Sisku i okolici u drugoj polovici 1940-ih.
U svome radu kolega Grgić je opisao proces agrarne reforme u nekadašnjem Sisačkom Kotaru u vremenu neposredno nakon Drugog svjetskog rata. U svojoj analizi autor je posebnu pažnju posvetio razlozima koji su utjecali na proces agrarne reforme, kao i posljedicama njezine provedbe na zemljištima u vlasništvu prvostolnog kapitola Zagrebačkog i drugih crkvenih institucija. Napominjem da je rad popraćen sa nekoliko vrlo vrijednih tabelarnih prikaza. Zbornik radova Kaptolski Sisak 1215-2015 završava pogovorom monsignora Marka Cvitkušića, kancelara Sisačke biskupije i prepošta stolnog kaptola Svetog križa u Sisku, u kojem on prikazao uspostavu te institucije u Sisku 2012. godine, njegov dosadašnji i današnji sastav, te njegovo djelovanje i značaj kako za katoličku crkvu u Sisku, tako i općenito za sisačko društvo, nakon čega pak slijede informacije o autorima i fotografije sa znanstvenog skupa. Na kraju se može kazati da je zbornik radova Kaptolski Sisak 1215-2015 predstavlja do sada najobuhvatniji znanstveni pokušaj davanja odgovora na povijesnu ulogu i značenje Zagrebačkog Kaptola na razvoj Siska i sisačkog društva kroz period od 8 stoljeća, osvjetljavajući pritom brojne segmente toga dugoga trajanja. Osim toga, organizacija skupa i objavljivanje ovog zbornika predstavlja i dobar primjer znanstvene suradnje triju institucija, jedne mjesne crkve, biskupije i dvije visokoobrazovne i znanstvene institucije, s ciljem znanstvenog istraživanja povijesne i kulturne baštine jednog kraja i jedne s njime tijesno vezane crkvene institucije. Za vjerovati je da će ova plodonosna suradnja se nastaviti i u narednim vremenima. Dame i gospodo, srdečno vam zahvaljujem. Hvala vam lijepa. Lijepi pozdrav svima, preuzvišenom ocu biskupu, veloučenom rektoru, prečasnom monsignoru Cvitkušiću, poštovanim prorektorima i prorektorici, poštovanim pročelnicima i pročelnicama, poštovanim kolegicama i kolegama, prijateljima i prijateljicama. Zbornik radova koji danas imamo čast promovirati nastao je u povodu 8-stoljetne obljetnice Kaptolskoga Siska. Radove su redom napisali profesionalni povjesničari, specijalizirani za razdoblje hrvatske povijesti koje su obradili. Već se u samoj ovoj činjenici zrcali ozbiljnost, profesionalnost, briga, ali ono što je vrlo važno, poštivanje i poštovanje prema povijesnom zanatu. Biti povjesničar znači poštivati osnovne postulate struke, što je u ovom zborniku razvidno čitajući ga iz stranice u stranicu. U fokusu predmeta povijesne analize, nikako ne samo lokalne, kao što bi se na prvi pogled moglo činiti, svi autori odreda uključuju utjecaj općih karakteristika povijesnog razdoblja koje su obrađivali. Iako svaki od radova, naravno, nosi pečat i po stilu i po pristupu svoga autora, sve, dakle, posebnosti koje se iz njih iščitavaju nisu samo rezultanta navedenih činjenica, već su one određene povijesnim vrelima, ali i osobitostima koje proizlaze iz svakog obrađenog razdoblja. Iako su ispripovedane kronološkim slijedom kroz sve obrađene teme, autori nastoje istražiti povezanost geografske zadanosti, društvenih struktura, institucija i ekonomija, tvoreći tako jednu zaokruženu povijesnu cjelinu iz koje se iščitava ne samo sisačka političko-crkvena povijest, već i njene posljedice na širu nacionalnu, ali isto tako i europsku prošlost. Ta nit prožima u većoj ili manjoj mjeri svih 10 znanstvenih radova. Ovo je svojevrsna, usuđujem se ovdje kazati, makroanaliza koja obuhvaća šire strukture, odnosno cjelovitije elemente, poput društva, gospodarstva, patronata na crkvenim ustanovama, fortifikacije, odnosa granica i političke moći, demografskih uvjetovanosti, istaknutih svećenika, razvoj pučkoga školstva, na posljedku agrarne reforme, jednog elementa u drugoj polovici 20. stoljeća koje je imalo dalekosežne posljedice na hrvatsko društvo, a koje u konačnici traju i do danas. Treba isto tako kazati, i to želim ovdje naglasiti, kako su svi uključeni u ovaj pothvat,
kako svojim referatima, tako i sada, dakle, objavljenim tekstovima, radili svoj posao ne obazirujući se oko sebe, ali svoj cilj postavili su visoko i tražili su malo od svijeta oko sebe, ali mnogo od sebe i svoga djela. To sam malo parafrazirao jednog velikog literata i upravo stoga osobitu zahvalnost ovaj bi putem uputio prepoštu Sisačkog stolnog kapitola Svetog križa monsignoru Marku Cvitkušiću, isto tako docentu doktoru Hrvoju Kekezu, doktoru Stipici Grgiću, koji su dali veliki obol organizaciji simpozija, ali i izdanju ovog doista vrijednog zbornika. No, bez institucionalnih okvira definitivno ne bi bilo njegove dostupnosti jednoj široj čitalačkoj publici. S tim u vezi zahvalnost treba uputiti Hrvatskom katoličkom sveučilištu i rektoru profesoru Željku Tanjiću, te pročelnici odsjeka za povijest hrvatskih studija sveučilišta u Zagrebu, docentici Ivani Jukić. Posljednji spomenut, ali dapače, nikako ne i najmanje važan sudionik ovoga velikog projekta, sisački biskup Vlado Košić, kojemu treba uputiti izraze doista velike zahvalnosti u svim naporima koje je uložio od samog početka kako bi ovo važno izdanje bilo danas ovdje promovirano. Gledamo li, da zaključim, gledamo li sve ove radove kao cjelinu, možemo ustvrditi kako je riječ o iznimno vrijednom i korisnom znanstvenom djelu. Zbornik nam pokazuje kako ne postoje velike i male teme, već je on još jedna potvrda zašto u velikim temama nerijetko ostajemo maleni, a s druge strane kako se u malim temama može biti veliki. Hvala vam lijepa. Zahvaljujem našim predstavljačima zbornika, pa me zanima ima li kakvih pitanja predstavljačima. Onda zahvaljujem našim predstavljačima. Sada ću pozvati našu kolegicu Ružicu Gelo, studenticu 3. godine preddiplomskog sveučilišnog studija Odjela za povijest, da nam predstavi naš klub Homo Volans, koji je osnovan za današnjim datumom. Kolegice, izvolite. Poštovani veleučeni gospodine rektore, preuzvišeni gospodine biskupe, poštovani rektori, pročelnici, profesori, gosti i dragi studenti, srdačno vas pozdravljam u ime Kluba studenata povijesti Hrvatskog katoličkog sveučilišta Homo Volans. I zadovoljstvo mi je reći da zajedno sa kolegicama Jelenom Pavković i Pavlom Vuković došli smo i na ideju osnivanja kluba kako bismo i studenti povijesti imali priliku sudjelovati malo aktivnije u samoj povijesti. Ovom prilikom također želim zahvaliti sveučilištu, prvenstveno što nam je omogućio osnivanje kluba, svim djelatnicima koji su bili s nama, koji su nas vodili, koji su nas podržavali, koji su nas usmjeravali od samog izrada plana i programa do izrade i samoga loga. Naravno, neke od ciljeva koje klub ima u svome radu proizašlo iz toga što smo i mi kao klub htjeli napredovati, tako da i kao studenti povijesti možemo krenuti prema našem usmjeravanju u našoj struci. Tako da ciljevi našeg kluba su okupljanje studenata povijesti Hrvatskog katoličkog sveučilišta, zainteresiranih za rad na promicanju i istraživanju hrvatske i svjetske povijesti. Također da bi na taj način doprinijeli razvoju odjela za povijest sveučilišta kao i samoga sveučilišta. Također tu se nalaze i bavljanje pitanjima metodologije povijesnog istraživanja. Naravno, cilj nam je povezati se i sa drugim studentskim udrugama, sa drugih sveučilišta, kako hrvatskih, tako i inozemnih, i na taj način potaknuti i naše studente da sudjeluju na konferencijama koje se organiziraju drugi klubovi. Među ostalima tu se nalazi i organiziranje tribina, skupova i radionica
naravno radi promicanja povijesti kao struke, organiziranje stručnih izleta i putovanja vezanih uz klub i naravno ostale djelatnosti koje su potrebne za ostvarivanje ciljeva kluba. Također došlo je do pitanja tko sve može biti član kluba, pa tako osim redovnih studenata tu su mogu biti i izvanredni članovi jer smo na taj način htjeli pružiti priliku i studentima koji su završili faks, ali i dalje žele sudjelovati aktivno i svojim zapravo iskustvom doprinijeti radu kluba. Evo, ja koristim ovu priliku da pozovem sve studente odjela povijesti da svojom inicijativom, idejama podrže i obogate rad kluba, da na taj način rastemo kao zajednica i da zapravo na taj način rastemo i u samoj našoj struci kao budući povjesničari. Evo, zahvaljujem vam na pažnji i doviđenja. Prije kratke pauze svima nam je poznato da slavlje ne bi imalo svoj čar, a da ne završi pjesmom. Pjesmu band Eida Moja domovina izvešće studenti diplomskog sveučilišnog odjela za povijest. Pjesmu će upriličiti solistički nastup Roberta Ivekovića Misiraće uz pratnju docenta doktora znanosti Tade Jurića na gitari. Pa izvolite.